Na 28. redovnoj sjednici 7. saziva općinskog vijeća Doboj Istok, koja je bila vrlo efikasna i sve predloženo na dnevni red je usvojeno bez rasprave jednoglasno. Usvojena je odluka o izmjenama poslovnika o radu općinskog vijeća. Izmjene se odnose na definisanje vijećničkih inicijativa i dostave poziva i materijala vijećnicima. Prihvaćena je odluka o strategiji za smanjenje energetskog siromaštva općine Doboj Istok za period 2023-2028. godina i zamijenjen član Savjeta za bezbjednost u saobraćaju. Prihvaćena je odluka o utvrđivanju javnog interesa za gradnju sportske dvorane u Stanić Rijeci i odluka o prihvatanju prava svojine na jednoj parceli u Velikoj Brjesnici. Prihvaćen je kodeks ponašanja izabranih zvaničnika, odnosno općinskih vijećnika. Prihvaćena je informacija o higijenskoj ispravnosti vode za piće. O kvalitetu vode za piće svoje informacije su uradili Dom zdravlja, komunalno preduzeće Čisto i mjesna zajednica Brjesnica Mala. Prihvaćena je informacija o zloupotrebi narkotičkih sredstava sa prijedlogom mjera za suzbijanje istih.